Naša prva hrvatska nogometna liga je aktivna i kako mnogi kažu, nikad bolja. Liga 10 pun je pogodak, a klubovi? Neki su se bolje pozicionirali, neki malo slabije. Mislimo tu na financije koje puno toga određuju i koje ti daju mogućnost dovođenja boljih igrača. Klub koji se bori nadljudskom snagom, velikim srcem i željom za pobjedom je hrvatski dragovoljac, a predsjednik Marinko Perić zrači pozitivom, okuplja ljude i gura crne ratnike samo prema naprijed. Svi su klubovi po mjeri, mi se ne bojimo nikoga, stvorili smo dobru ekipu, dobru klapu, stvorili smo klub za male novce, budžet je mal, mislim da je najmanji budžet u povijesti Hrvatske prve lige. Ne bojimo se i vjerujem u svoje dečke, bit ćemo na kraju peti, obećajem opet. Ovi dečki koji nose dres hrvatskog dragovoljca imaju poseban motiv. Oni dobro znaju značenje svog imena i neće posustati ni koraka. Hrvatski dragovoljac je uspio u ratu, uspit će i u nogometu. Tu sam, evo, 2 godine su prošle, ušli smo u prvu ligu, idemo samo prema gori i gledamo samo pravo, ne unazad. Znači, dragovoljac je u prvoj ligi i mora ostati u prvoj ligi i to je sigurno, u to vjerujem i ne bi bio tu da u to ne vjerujem. Sljedeća prepreka je Istra. Nakon pozitivnog niza koji su ostvarili, 5 bodova je na kontu u 3 utakmice. Crni ratnici ne misle stati na tome. Pozivam navijače, pogotovo dragovoljce Domovinskog rata, koje pozivam da dođu sa COVID putovnicom, besplatno imaju ulaz. Pozivam sve navijače kluba Hrvatskog dragovoljca da nam pomognu da uspijemo napraviti dobar rezultat. Ponedjeljak 27. rujna u 18 sati, stadion Kranjčevićeva.